Branko Ćopić, bašta sljezove boje. Muškarci obično slabo razlikuju boje, ali jedan takav ne zna iša u bojama kakav je bio moj djed, e, takvog je bilo teško naći. Njegov spektar svodio se na svega četiri osnovne boje, a ono ostalo, to nije ni postojalo. Ili se svodilo u najmanju ruku, ako je Čiča dobre volje, na neki vrlo neodređeni opis. Žuto je, a... Kao i nije žuto, nego nešto onako, i jesti nije. Kako je na ovome našem šarenom svijetu većina stvorenja i predmeta obojena i jesti nije bojom, to je s mojim djedom oko toga uvijek dolazilo do neprilika i nesporazuma. U jedno od najprijatnijih doba godine, skoro preko noći, rasvjetao bi se u baštici kraj naše kuće crni sljez i ljupko prosinuo i zakopljeste po ograde. On je u mirna sunčana jutra zračio tako povjerljivo i umiljeto, da to nije moglo izmeći čak ni u oku. I on bi, udobrovoljeno, gunđao, majići se po dvorištu. Pazi, Derga, sva se bašta modri kao čivit. Ono, istina, na sljezovu cvijetu, jedva da ga je negdje i bilo tragova modre boje. Ali ako je djed kazao da je modra, onda ima da bude modra i kvit. Isto se tako moglo desiti da neke godine djed rekne za tu istu baštu da se crveni, i onda za tu godinu tako i važi. Slijez mora ostati crven. Djedov rođak, Sava Damjanović, nekadašnji kradljivac sitne stoke, a pod starosti spičutura i pričalica, i nenamjerno je znao da najedi mog dobrog djeda. Dok djed priča, on ti ga istom začuđeno prekine. Otkud lisica crvena, kad je žuta? <h�im> žuta, beči se djed. Žut je tvoj nos. Sava zabrinuto pipne svoje ružičasti i baburasnost i vreći. Crvena. Da sve naci odade do bihaća znaju da je žuta, a ti... Savin svijet prostire se do bihaća, jer je Čiča nekoliko puta tamo leža u apsu, ali čak niti i prostori ne mogu da razuvjere mog djeda. Hm, bihaća. I drugi su ljudi ležali u bihaćkoj kuli, pa ne vele da je lista žuta. Bolje ti je pitu moju rakiju i čuti, ne hvari mi unučad. A unučad nas troje nabili su u čošak blizu staraca i čekamo kad će sava započeti sa svojim lopovskim doživljajima prepirka o bojama baš nas nimalo ne interesuje lisica je lisica pa ma kakve farbe bila zbog djedove tvrdoglavosti u pogledu boja i ja sam već na prvom koraku od kuće upao u nepriliku bilo je to u prvom razredu osnovne škole negdje sredinom godine učiteljica nam je pričala o vuku te živi ovako, te hrani se onako, dok će ti odjednom upitati. Djeco, ko zna kakve boje vuk? Ja prvi digoh ruku. Evo ga, Branko će nam kazati. Vuk je zelen, okidoh ja ponosito. Učiteljice se trže i začuđeno nadiže obrve. Bog s tobom, djete, gdje si to čulo? Kaže moj djed, Odvalih ja sam uvjereno. Nije tačno. Vuk nije zelen. Jeste, zelen je! Neočekivano se uz jegunih ja kao pravi unuk česitog djeda rade. Učiteljica mi priđe sasvim blizu, ljutito uzriki u moje lice i povuče me za uvo. Kaži ti svome mudrom djedu da to nije istina. Vuk je siv. Siv, zapamti! Skoro plačući, otklipsao sam toga dana kući i šmrcajući ispričao djedu sve što se u školi dogodilo. Ni slutio nisam kakva će se bura oko toga podići. Šta? Pred čitavim razredom njegovog unuka, minjenca, tegliti za uši. A uvaženu starinu posprdno nazvati mudrim, bore, bolje rečeno budalom. Dotle smo došli. I još reći da Vuk nije zelen, već nekakav hm. E, to ne može tek tako proći. Sjutradan, pušući poput guska, djed je doperjao zajedno sa mnom u školsko dvorište i pred svom dječurlijom razgalamio se na učiteljicu. A je li ti, šiškavico, ovakva i onakva, ti mi bolje od mene znaš kakav je vuka. Nije zelen, pazi ti nje. Ja se s vucima rodio i odrastao, čitavog vijeka s njima muku mučim, a ona ti tu. Po turu bi tebe trebalo ovim štapom, pa da se jednom naučiš pameti. Izvika se djed, rasplaka se učiteljica, a i mi i od svega toga uhvati neku vajdu. Toga dana nije bilo nastave. Već sljedećeg jutra djeda otjeraše žandari. Ocijedi stari na sedam dana u streskoj buvari, a kad se vrati, ublijedio i učaljiv, on mi naveče poprijeti prstom. A ti jezičko, Nek te ja još jednom čujem da bleiš kakav je ko, pa ću ti ja pokazati. Vuk je zelen. He. Šta te se tiče kakav je Vuk? Pa kad me ona pitala, pitala te, I hm, imao si da ćutiš pa kvit. Sljedećeg proljeća, bujnog i kišovitog, sljezu našoj bašti rasvita se kao nikada dotad, a starina kao da ga ni zapazio nije. Nisu to pomagali ni sva trtljanja neumornog rođaka Save. Djed je bio slijep i za boje i za sve cvijeće ovoga svijeta. Tuga da te uhvati. Minule od tih neveselih dana već skoro pola vijeka. Djeda odavno nema na ovome svijetu, a ja još ni danas posigurno ne znam kakve je boje slijez. Znam samo da u proljeće, iza naše potamjele baštinske ograde, prosine nešto ljupko, prozračno i svijetlo pa ti se prosto plače iako ne znaš ni šta te boli ni šta si izgubio